Dobar dan, moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi preporučiti, biti će vam jedna biljka koja ima nevjerojatnu mogućnost da super brzo, dakle, rješava vaše probleme sa gornjim dišnim putevima. Dakle, ukoliko imate mi viroze, ukoliko imate gripe, ukoliko imate mi recimo problema sa sinusima i ne daj Bože ova današnja bolest koja je svuda poznata, imate itekako mogućnost prevenirati i čak smanjiti značajno broj onih bolesnih dana ukoliko konzumirate preparate od ove iznimne biljke. I kada govorim o ovoj iznimnoj biljci, ja vam moram reći da je ona praktično od pračovjeka poznata kao iznimne za zdravstvene mogućnosti. Imamo čak zapisi da, ajmo tako reći, otac medicine Hipokrat, da je govorio o ovoj biljci, da je biljka praktično kao ormar sa ljekovima, pod navodnicima, što konkretno znači ima nevjerojatne zdravstvene blagodati za puno toga u našem tijelu i našem organizmu. A danas ću vam specijalno, rekao sam, govoriti problemima sa ovim gornjim dišnim putevima. I kada govorimo o ovoj izuzetnoj biljci, ona je krcata sa nečim što se nazivaju flavonoidi i nešto što vam se nazivaju apsolutno antocianidini. Isto tako imamo veliku količinu kvercetina, kemferola, rutina i fenolne kiseline koji imaju iznimnu mogućnost jačanja našega tijela i našega organizma. Isto tako, ova biljka je nevjerojatno krcata vitaminima C, vitaminima A i vitaminima B. To sve imamo zapravo u samoj jednoj biljci, što veliki broj nas apsolutno ju poznaje, a mi ovdje u Hrvatskoj, u vašim nekim dijelovima zemaljske kugle će se vjerojatno drugačije zvati, biljka se naziva bazga. Kada govorimo o samom njezinom latinskom nazivu, govorimo o nečemu što se naziva Sambucus nigra. Ova vrsta biljke je itekako poznata u Europi i tu je zapravo podrijetlom iz Europe, čak iz Afrike i nekih dijelova Azije i kasnije se tijekom sve svoje povijesti, kažem, čak se spominje u doba stare Grčke, starih Rimljana i čak od pračovjeka imaju nekakve podaci da se koristila u nekakve zdravstvene svrhe. A mi danas recimo specijalno ćemo koristiti iz ove perspektive super brzog rješavanja prehlade, gripa, viroza i sličnog tipa problema. A kako ćete vi meni ovu bazgu koristiti? Imate nekoliko super jednostavnih verzija. Imate onu verziju gdje ćete mi piti sirup od bazge, što je izuzetno zdrava situacija, možete piti čaj od bazge, možete piti sok od bazge. A isto tako vi možete otići kupiti u dućan sa zdravom prehranom preparati na bazge, na samoj bazgi i upravo iz te perspektive imat ćete mi tabletice ili slično toga tipa na potpuno prirodnoj strani. Ono što istraživanja pokazuju, značajno ćete smanjiti broj onih bolesnih dana i vaši svi oni simptomi koji se tiču ovih problema sa gornjim dišnim putevima će puno prije proći, što ja mislim da veliki broj vas i naravno interesira. I ono što ne bi bilo loše, da vi jednostavno preparate na bazi bazge držite u kući ili možda recimo nekakve dodatke prehrani, neka vam budu u nekakvom kućnom ormariću i kad god osjetite da kreću nekakvi problemi sa gornjim dišnim putevima, počnite uzimati samu bazgu, ima nevjerojatnu mogućnost super brzog rješavanja ovog tipa problema. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji videozapisi i želite ih redovito primati svaki dan, bilo bi jako lijepo da ovdje dole ispod videozapisa se pretplatite na moj YouTube kanal. Ja znam da veliki broj vas mene gleda, a da se uopće nije pretplatio na moj kanal, pa ja bih vas molio, ako nije problem, sad ovdje dole ispod videozapisa onu crvenu tipku na kojima piše pretplati me. Kliknite na nju i bit ćete pretplatiti na moj kanal. Podržite mene kao Aura Centar YouTube kreatora i ove naše zdravstvene informacije će doći do velikog broja osoba u cijelome svijetu. Hvala još jednom, do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, puno vas naravno interesira kakvi su to Aura Centar programi liječenja koji ja radim u mojoj ordinaciji sa mojim pacijentima. I prije nego što vam uopće zapravo nešto govorim o samome tome, moram vam reći kako sam uopće došao do tih metoda liječenja koje ja danas radim sa pacijentima preko 30 zemalja Europe i svijeta. Svake godine tisuće i tisuće ljudi dolazi na specijalna liječenja onoga što sam ja ovdje u ordinaciji sposoban, dakle, napraviti za sve moje drage pacijente.
Ja imam preko 23 godine radnje sa pacijentima i sad unazad 13. godinu imam svoju privatnu praksu koja se naziva Aura Centar za zdravlje iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći svih ovih silnih godina sa izuzetno velikim brojem pacijenata, došao sam do ovih specijalnih metoda liječenja kojom ja specijalno radim u svojoj ordinaciji. Moja, naravno, glavna dio posla je uvijek bio i ostao fizikalna terapija i rehabilitacija. Dakle, sve one vrste bolesti što se tiču ortopedskih, reumatoloških, neuroloških, degenerativnih bolesti ili sportskih ozljeda, ja u svojoj ordinaciji uvijek tretiram sa najmodernijim svjetskim metodama što postoje. Ovo što vidite ovdje iza mene, to su najmoderniji svjetski aparati koji se koriste u fizikalnoj terapiji i rehabilitaciji i ja njih uvijek koristim u liječenju mojih pacijenata. Međutim, ono što mene zapravo izdvaja od svih medicinskih stručnjaka, ja bih rekao jako na široko, je moja sposobnost liječenja mojih pacijenata na prirodnim oblicima liječenja. Što je to zapravo Aura Centar programi, dakle, liječenja u mojoj ordinaciji? Ja uvijek koristim, rekao sam, najmodernije oblike fizikalne terapije na svijetu što postoje i za sve moje pacijente i za sve bolesti koje vas pate, a vi koji me pratite dugo vremena na YouTube kanalu ili možda se sad prvi puta možete saznati koje sve opcije, dakle, prirodnih liječenja ide za vaše vrste bolesti i oboljenja. I onda ja na kraju krajeva kombiniram za svaku vašu vrstu bolesti moderne metode liječenja, međutim za svima vama, za sve vaše bolesti imam mogućnost vam objasniti i educirati vas o najboljim prirodnim oblicima liječenja. Što konkretno vi za svaku vrstu bolesti koje god da vas na kraju krajeva muči, imate specijalne dodatke prehrane, specijalne minerale, specijalne vitamine i specijalno ophođenje za vaše liječenje. I kako je to zapravo nastalo kod mene u ordinaciji, to je onaj dio posla što ja izuzetno dugo godina radim. Jednostavno, kad sam počeo u svojoj ordinaciji, a sad ima dugi niz godina unatrag, implicirati u radu sa mojim pacijentima prirodne oblike liječenja i uz ove moderne metode koje ja koristim u praksi, ja sam jednostavno došao do fantastičnih rezultata u liječenju svega onoga što ja tretiram u praksi. Ja sam danas u stanju izliječiti preko 90% najtežih oboljenja iz ovog moga dijela prakse. I zato svi vi koji želite, imate volju doći kod mene u ordinaciju, za sve što vas muči, a imate puno toga što sam već i pričao na mom YouTube kanalu i što znate, možda i što ne znate, kontaktirajte moj Aura Centar. Ono što ću ja napraviti, ja ću vas lijepo primiti u svoju ordinaciju, uzet ću vas i vašu bolest, ili možda cijeli niz bolesti koje vi imate i krenut ćemo liječiti sa pravilnim metodama liječenja bez nuspojava. I to je ključ zapravo u liječenju bilo kojeg tipa bolesti koje vi bolujete. Dakle, liječenje bez nuspojava i to je ono što vam ja dajem u mojoj praksi. I ne samo to, kod mene će imati mogućnost krasnog smještaja i smještajnih kapaciteta. Vi kada dođete i naručite se u moju ordinaciju, ja ću vas krasno smjestiti u apartmane i apartmanski smještaj i ja ću se osobno potruditi vas izliječiti na najbrži i najbolji mogući način za sve ove bolesti kojom ja usko specijalizirano liječim u ordinaciji. I naravno, sposoban sam za sve one ostale bolesti uvijek vam dati pravilnu zdravstvenu edukaciju. Jer moji dragi pacijenti, rekao sam, koji dolaze iz jako velikog broja zemalja i svijeta, puno puta u ordinaciju dolaze samo radi edukacije. Vezane za ovu ili onu bolest, a vi od toga nešto ste vidjeli na mom YouTube kanalu. I po najnovijem, eto, ovo je nekakve situacije koje su dovele do toga da ja uskoro gradimo nove smještajne kapacitete luksuznih apartmana za moje drage pacijente, to će biti, ja se nadam, sljedeće godine. A svi vi koji naravno želite doći kod mene i da se ja potrudim izliječiti vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, ili kontaktirajte naš Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. I naravno, posjetite možda moju internetsku stranicu ili mi se javite putem Vibera ili Whatsappa, dogovorite termine i ja osobno ću se potruditi na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenje.